Poštovane dame i gospodo, cijenjeni gosti i dragi sudionici, ljubitelji kazališta. Dobrodošli na 61. festival hrvatskih kazališnih amatera, godišnju smotru najuspješnijih amaterskih kazališnih skupina. Nakon prošlogodišnjeg prvog u povijesti online formata, festival se u svom 61. izdanju vraća na vodičke daske koje život znači i nastavlja tradiciju održavanja i u ovim izazovnim vremenima. Vodice su već po sedmi put domaćin ovom jedinstvenom festivalu koji više od 60 desetljeća neumorno putuje Hrvatskom, širi pozitivan duh kazališnog amaterizma i okuplja brojne zaljubljenike u kazalište. Ove godine, sukladno epidemiološkoj situaciji, festival u Vodicama igra u studenom umjesto tradicionalno u svibnju. I to tijekom dva uzastopna vikenda, od danas do nedjelje, te od 19. do 21. studenog. Pozdravljam vas na početku u ime organizatora Hrvatskog sabora kulture, krovne organizacije Hrvatskog kulturno-umjetničkog amaterizma, koja okuplja više od 1000 udruga s više od 80 000 članova na području cijele Hrvatske. Pozdravljam vas također i u ime vrijednog suorganizatora Pučkog otvorenog učilišta Vodice. Ono će tijekom 6 festivalskih dana otvoriti vrata kulturnog centra ljubiteljima kazališta koji nam pristižu iz 9 hrvatskih županija. Čast mi je pozdraviti cijenjenog gospodina Antu Cukrova, gradonačelnika Vodica. Cijenjenu gospođu Anitu Franju Pečarica, direktoricu Vodičke turističke zajednice. Gospođu Martinu Brumen, stručnu suradnicu za kazališnu kulturu u Hrvatskom saboru kulture. I gospođu Gordanu Birin, ravnateljicu Pučkog otvorenog učilišta. Zato i pozivam gospođu Birin da u ime domaćina i suorganizatora pozdravi i zaželi dobrodošlicu svim sudionicima i uzvanicima. Poštovani uzvanici, dragi prijatelji kazališta, dragi suradnici, dobro večer. Pozdravljam vas u ime domaćina na ovom 61. izdanju Festivala hrvatskih kazališnih amatera u ime Pučkog otvorenog učilišta Vodice kao suorganizatora ove najveće nacionalne smotre kazališnog amaterizma. Sa posebnim zahvalnošću i čašću zapravo pozdravim našeg gradonačelnika gospodina Antu Cukrova i našu uvijek evo ovdje prisutnu direktoricu turističke zajednice grada Vodica, Nitu Franju Pečaricu, koji od kad je i festival prije 7 godina uselio u ovaj naš kulturni centar, stalno i kontinuirano sufinanciraju organizaciju ovako velikog i zahtjevnog susreta. I stoga im hvala, a evo i njihovo prisustvo na večerašnjem otvorenju zapravo dokazuje da ta potpora nije samo protokolarna, nego da oni zaista vole i cijene hrvatski amaterizam. Hvala vam. Zahvaljujem također Hrvatskom saboru kulture koji je evo već godinama nekako nam dozvoljava da budemo suorganizatori ovog velikog događanja i zaista se trudimo da svake godine napredujemo, da budemo bolji, da se osjećate ugodnije i da ima što manje, ono rekli bismo, palivi koje bi vama smetale u izvođenju vaših predstava. Ova godina ipak je puno drugačija nego ove dosadašnje, nadamo se da ćemo ipak ispuniti sva vaša očekivanja i da ćemo predstave postaviti i odgledati sa što manje stresa i onako u najboljem svjetlu kako vi zaista i želite. Zahvaljujem se također i lijepo pozdravljam i naše stručno povjerenstvo koji odvajaju svoje vrijeme i evo unaprijed zahvaljujem na svim onim stručnim osvrtima koji će dati našim predstavama, jer iako su to i kritike i sugestije, ponekad su i pohvale, ali uvijek su dobronamjerni i zapravo zahvaljujemo da ih imamo prilike čuti jer nam omogućuju da uvijek učimo, da budemo bolji i da sljedeće godine gledamo još bolje predstave. I na kraju, odnosno mogla bih reći na početku jer tek krećemo sa ovih 6 divnih dana, čestitam svima, svim skupinama koje su svojom izvršnošću
omogućile da budu na repertoaru ovogodišnjeg festivala hrvatskih kazališnih amatera. Ja se osobno vrlo veselim što ćemo imati prilike vidjeti ove godine puno manji broj nego prijašnjih godina, ali nadamo se da ćemo uz ove sve mjere i disciplinu ipak postići da sljedeće godine se vratimo na ono staro normalno, kada se opet družimo u većem broju i da gledamo više predstava. Eto, ja vam se zahvaljujem što ste došli, želim vam lijepu igru, da uživate u svakom trenutku i naravno još više dobre zabave i dobrog druženja u Vodicama. Dobrodošli. Hvala gospođi Birin, a sada pozivam i gospođu Martinu Brumen da vas pozdravim prigranim riječima u ime organizatora. Poštovane dame i gospodo, dragi uzvanici, dragi naši kazalištarci koji ste nam evo došli danas ovdje i oni koji nam tek pristižu iz naših 9 hrvatskih županija, pozdravljam vas sve od srca u ime Hrvatskog sabora kulture, u ime našeg tajnika doktora Dražena Jelavića i u svoje osobno ime. Veliko nam je zadovoljstvo i velika sreća i ispunjenje da smo ponovno na vodičkim daskama nakon prošlogodišnje stanke, nakon prošlogodišnjeg prvog u povijesti u 60-ljeća tradiciji, prvog u povijesti online festivala hrvatskih kazališnih amatera. Veoma su sretni što se vraćamo u Vodice i kao što je Goga naša izrazila zahvalnost nama, mi ovim putem zahvaljujemo i izrazitu zahvalnost iskazujemo našem pučkom otvorenom učilištu koje nas tako uvijek lijepo dočeka i zaista se trudi da se naši kazalištarci, svi vi koji nam dolazite iz cijele Hrvatske, svake godine sve bolje osjećate. Zahvaljujem ovim putem također i gradu, gospodinu gradonačelniku, gospodinu Anti Cukravu, direktorici turističke zajednice Anike Franjić Bečarici i također Ministarstvo kulture i medija Republike Hrvatske koje redovito podupire Festival hrvatskih kazališnih amatera te Šibensko-kninskoj županiji. Župan je trebao biti ovdje, zadržao se, no evo njegova suradnica prenosi njegove pozdrave. Što drugo reći, osjećajte se ovih dana ovdje ugodno, pogledajte predstave, je ih ove godine manje, ali evo zato ih zaista pogledajte, nije više onako toplo kao u svibnju, neće vas toliko vući more, budite ovdje s nama u dvorani, podržite jedni druge, gledajte i učite jedni od drugih jer to je svrha našeg Festivala hrvatskih kazališnih amatera. Još jednom dobrodošli i uživajte. Hvala Martini, a čast mi je pozvati gradonačelnika Vodica, gospodina Antu Cukrova, da vas pozdravi i zaželi dobrodošlicu u ime domaćina, a ujedno i otvori festival. Prije svega, dobro večer svima, drago mi je da večeras ovdje mogu vas pozdraviti uživo, vjerujem unatoč ovome svemu ovoj situaciji u kojoj se nalazimo, da je posebno zadovoljstvo i posebno dobro biti danas u Vodicama. Hrvatski kazališni amaterizam, to je jedna vrlo bitna kategorija, posebno zbog toga jer svi vi koji sudjelujete, koji radite u tomu, dajte sebe, svoj talenat, svoj trud, rad, entuzijazam i ja kao gradonačelnik i vjerujem svi ostali, uvijek smo sretni kad vas vidimo, podržat ćemo sve što možemo, koliko možemo pomoći u vašem radu, jer vi ste onaj cvijet, onaj biser svega među nama, da na ovim daskama pokažete, prikažete sve ono što je najbolje i u čemu publika uživa. Neću vas puno zamarati, neću duljiti. Želim vam ugodan boravak u Vodicama. Želim da se osjećate ugodno. Nemojte se plašiti, idemo dalje. Doćemo mi ponovo i u normalno. I evo na kraju, posebno mi je zadovoljstvo da ovaj festival proglasim otvoren. Zahvaljujemo gospodinu Cukravu koji je otvorio ovogodišnji festival.
realizaciju 61. festivala hrvatskih kazališnih amatera uz Šibensko-kninsku županiju, grad Vodice i turističku zajednicu. Vodica kontinuirano podupire Ministarstvo kulture i medija, kojim također ovim putem izražavamo zahvalu. A što nas sve čeka u ovogodišnjem programu i koje će predstave zaigrati na ovim daskama, čućemo za koji trenutak, nakon malog glazbenog intermeca. S nama je danas Big Band Vodice, koji će svojim izvedbama pod ravnanjem umjetničkog voditelja Željka Andrića uveličati program otvaranja festivala. Uživajte u izvedbi Inside Out u aranžmanu Michaela Sweeneya.
bravo za vodički Big Band. U Vodicama ćemo tijekom ovog i idućeg vikenda imati priliku pogledati 9 predstava. One su stručnim odabirom izbornika festivala eminentnih hrvatskih kazališnih znalaca izborile nastup na 61. festivalu. Dopustite mi da u ime organizatora i domaćina srdačno pozdravim prosudbeno povjerenstvo koje budno prati sve predstave hrvatskih kazališnih skupina i koje će odlučivati o festivalskim nagradama u 9 kategorija. Za početak glumicu, redateljicu, teatrologinju, sveučilišnu profesoricu, doktoricu znanosti Dubravku Crnojević-Carić. Hrvatsku dramatičarku i kazališnu kritičarku Gordanu Ostović. Te istaknutog kazališnog kritičara Igora Ružića. A s izrazitim poštovanjem i tugom danas se prisjećamo drage suradnice Hrvatskog sabora kulture, istaknute hrvatske dramaturginje, teatrologinje, kazališne i književne kritičarke Mire Mukoberac. Od nje su kazališni amateri imali priliku učiti u brojnim prigodama. Ovdje u Vodicama na festivalu, na županijskim smotrama i selekcijama, brojnim radionicama i seminarima. Njezinu ljubav i posvećenost kazališnom amaterizmu i dramskoj umjetnosti, predan rad i profesionalnost uvijek će pamtiti svi oni koji su imali sreću upoznati je. Hrvatski sabor kulture i u ovoj prigodi izražava izrazitu zahvalnost na njezinom predanom djelovanju i doprinosu hrvatskom kazališnom i književnom amaterizmu. Stoga vas molim da se od gospođe Mire, odnosno gospođe Mire, sjetimo u našim mislima minutom šutnje. Tijekom 6 festivalskih dana u Vodicama će biti odigrane predstave u izvedbi kazališnih skupina iz Zagreba, Dubrovnika, Sinja, Svetog Ivana Zeline, Bjelovara, Draganića, Koprivnice i Zaboka. A večeras ćemo imati priliku pogledati predstavnike kulturno-prosvjetnog društva Sloga iz Pakraca. Sutra će na vozičkoj sceni zaigrati Sinjsko pučko kazalište s predstavom Od Drame do Sinja s početkom 18 sati. Predstava dramske družine Kuda Sveti Juraj iz Draganića, koja je trebala biti na programu sutra, odgođena je za drugi vikend zbog bolesti članova ansambla. Zato im ovim putem, naravno, želimo što brži oporavak. U nedjelju ujutro družimo se uz mladi ansambl Bjelovarskog kazališta, koji će s početkom u 10 sati izvesti neobičnu krimi priču Asimptote. Nedjelja večer rezervirana je za projekciju predstave romansa u okružnom zatvoru Fletcher, u izvedbi naših vrijednih domaćina dramske amaterske družine Vodice s početkom u 20 sati. Drugi vikend 61. festivala kazališnih amatera bit će također ispunjen uistinu kvalitetnim i zanimljivim dramskim ostvarenjima. Na ovom mjestu za tjedan dana očekuje nas još 6 izvrsnih predstava. Najveće uzbuđenje nas da kako čeka posljednjeg dana, kada je na redu proglašenje festivalskih nagrada prema odlukama članova povjerenstva. Biće živahno ovdje na vodičkim daskama, a vas pozivamo da uživate u dramskom ozračju i pogledate što više predstava. Moramo naglasiti da kako da je ulaz na sve predstave slobodan, uz obvezno predočenje COVID potvrda i pridržavanje svih epidemioloških mjera. Ne preostaje nam ništa drugo nego se prepustiti radosti igre i doživljajima u mraku kazališta. Prva predstava očekuje nas uskoro, Baba Nikinica i odbjegle vjerenice, autorice i redateljice Dubravke Špančić u izvedbi kulturno-prosvjetnog društva Sloga Pakrac. A prije nje vas pozivamo da na kratko druženje i okrepu u atriju kulturnog centra. Za kraj uvodnog dijela još jednom vodički Big Band. And misbehaving u aranžmanu Boba Lovdena. Uživajte!
Thank you.